to je jedna nebulozna teza. Vi sad referirate na parafraziranje jučerašnjeg jednog smiješnog članka sa prepunom lažnih teza i insinuacija koji je objavio jedan tjednik. Mi smo to kao vlada demantirali. Glavna državna odvjetnica je ta koja bira ravnateljicu i ravnatelja USKOK-a. Podsjetit ću, po hrvatskim zakonima ravnatelj ili ravnateljica USKOK-a može postati samo neko koji je dio sustava DORH-a. Vlada ne utječe na odabir ravnatelja ili ravnateljice USKOK-a. Gospođa Marušić je, koliko meni poznato, a poznato je svima, sama dala ostavku iz osobnih razloga. Mi smo jučer dotaknuli tu temu na sastanku parlamentarne većine i ja sam predložio da pače, ukoliko postoji interes Hrvatskog sabora, dakle one institucije koja imenuje glavnu državnu odvjetnicu, da dobije više informacija i ako je u tom smislu planirana tematska sjednica ili pozivanje glavne državne odvjetnice na sjednicu odbora za pravosuđe, HDZ i cijela parlamentarna većina je za. Mi nemamo tu nikakav problem. S obzirom da je danas sastanak